Stalno se govori o tržišnim potencijalima koje Kulen ima, no unatoč svemu Kulen sporo dostiže mjesto kojemu kao premium proizvodu pripada, iako treba istaknuti da tehnologija i kvaliteta zadnjih godina dosežu najviše razine. Danas možemo reći da nakon 15 godina, nakon što je proizvodnja kulena u Slavoniji počela se provoditi na jedan ozbiljniji način u smislu tehnološke razine i kvalitete, da je kulen i po kvaliteti i po tehnologiji poprilično standardiziran proizvod. I ono što će u narednom razdoblju svakako biti izazovi, to je prvo kako ga pozicionirati, brendirati u sklopu ukupne enogastronomske ponude, ne samo Slavonije, nego i cijele Republike Hrvatske. I drugi izazov svakako će biti povećanje proizvodnih kapaciteta. Zadnjih se godina u 5 slavonskih županija sprofiliralo 50-ak velikih OPG-a i tvrtki u proizvodnji kulena koji ujedno nose ukupnu godišnju proizvodnju u Hrvatskoj. Što se tiče nekakve statistike oko proizvodnje kulena, tu nemamo vjerodostojnih podataka, to je više ovako anketno među tvrtkama. Dakle, možemo reći da se to kreće kao i zadnjih godina negdje na razini 500 tona. No u procesu poslovanja ima prepreka koje stalno usporavaju puni razvoj ove grane. Primjerice, nije uvijek lako doći do dostatnih količina zrelog mesa potrebnog za kulen. Svinjogojstvo u Hrvatskoj, kako ste sami rekli, stvarno nije danas u nekakvoj zavidnoj poziciji. Broj krmača se smanjuje već dugi niz godina. Međutim, u cijeloj toj situaciji postoji ono što se kaže jedan tračak nade, a to je sve ovo zajedno što se danas događa na globalnom tržištu, onda u Europskoj. Na kraju se to prenosi i na Hrvatsku, gdje postaju svi svjesni da bez domaće proizvodnje primarnog proizvoda, naravno, da nema niti prerađevina. Zbog toga vjerujemo da i u Hrvatskoj postoji ta mogućnost obnove svinjogojske proizvodnje, a ova proizvodnja suhomesnatih proizvoda tu otvara veliki prostor, a onda poglavito evo, i proizvodnja kulena, šunke ili pršuta. Proizvodnju kulena u novije vrijeme otežavaju i poskupljenja energenata, pa su iz komore poručili kako država proizvođače treba što više štititi. Radili smo anketu među 18 tvrtki koji čine negdje oko 90% ukupne potrošnje električne energije ovog sektora i možemo reći da u odnosu na 2021. godinu da su se ti troškovi povećali 3 puta. Dakle, tih nekakvih 285 miliona kuna povećanih troškova za električnu energiju, ako se gleda ekonomski, niti konsolidirana dobit cijelog sektora ne može pokriti. Isto tako povećane su cijene plina, koje su posebno vezane za klaonice, ali i zbog deficita kvalificirane radne snage došlo je do značajnijeg porasta plaća, što je za cijeli sektor opet negdje ukupno 1 milijardu kuna troška. Zato Hrvatska gospodarska komora provodi anketno istraživanje, pravimo podlogu za Ministarstvo poljoprivrede i očekujemo ozbiljne kompenzacijske mjere. Dok čekaju povoljnije poslovne uvjete, svi moraju preispitati tržište i svoje mjesto na njemu. S jedne strane, turistički sektor, budući da samo 5% gostiju dolazi zbog enogastro ponude. Sami proizvođači pak moraju stvarati premium proizvode koji će se tražiti, donijeti prepoznatljivost, a k tome i zaradu. Da je moguće, ne sumnjaju. Da se na isplati ne bi radili, no da je razlog očekivati puno veću cijenu, sigurno postoje. Dakle, ispod 50 euro na godinu ne treba pričati da treba biti, ali evo, ljudi u stvari žele imati kulen jer on polože za sumnje sve druge suhomesnate proizvode pa i svježe meso, ali evo, pozdravljam sve riječi koje je rekao dr. Kovačević jer to je to. I još bi pridodao, dakle, fali nam ipak malo i uvezivanje primarnih proizvođača sa prerađivačima. Pokazuje se su kapaciteti značajno veći, ali sirovine nedostaje, sigurno to treba biti nešto starije, nešto teža, svinja malo drugačije hranjena. Postoje modeli, dakle, uz potpore ili drugačije organizacijske oblike, ali sigurno postoji i ja vjerujem da je perspektiva kulena vrlo sjajna, blistava.